S nama je večeras predsjednik Vlade Republike Hrvatske, gospodin Zoran Milanović. Gospodin Milanović, dobro večer. Dobro večer, pozdrav vama i gledateljicama i gledateljima. Evo, čuli smo predsjednika Josipovića, kaže da je u ovih 20 godina Hrvatska napravila velik put. Što biste vi izdvojili kao zapravo najveće uspjehe u tih 20 godina? Neovisnost, u svakom slučaju visoka cijena. Da nije bilo rata koji nam je nametnut, danas bi bili jedna od najuspješnijih tranzicijskih država. Ovako smo, nažalost, u nekakvom prosjeku, ali imamo vjere, nade, borit ćemo se i ovo je važan datum za nas bio, mada ovo nije državni blagdan. Na ovaj dan prije 20 godina, valja podsjetiti, nas je priznala Europska zajednica, odnosno sve članice tadašnje Europske zajednice. I to evo danas na 20. godišnjicu obilježavamo. Nakon toga smo primijenjeni u Ujedinjene narode. Bilo je važnih stvari. Mislim da je vrijeme da se konačno suočimo sami sa sobom, da nam malo nabuja samosvijest, da budemo svjesni ko smo, što jesmo, a što nismo i da idemo raditi, boriti se za svoje mjesto pod suncem. Što ćete poručiti građanima? Hoće li to biti nešto u ovom smislu što ste zapravo već rekli? Da nam treba jače samopouzdanje? Da, samopouzdanje, ali ne oholost. To nam treba. Dakle, učimo u Europsku uniju, dug put, visoka cijena, skupo je to sve skupo bilo, ali svaka sekunda, svake trepte, sve se isplatilo na kraju. I evo još samo jedno pitanje, vi se sigurno sjećate tog dana prije 20 godina, kako je on izgledao, gdje ste bili, što ste radili? Iskreno govoreći, što sam radio 15. siječnja 1992. se ne sjećam, znam da sam bio u Zagrebu, sigurno, ali što sam točno radio, da ste me pitali što sam radio kada je oslobođen Knin, to bi točno znao. Nažalost nisam bio tamo, ali znam što sam radio ovdje u Zagrebu, radio sam u jednoj državnoj službi u diplomaciji. Što sam radio 15. siječnja 1992. osim da sam bio ovdje, ne znam. Hvala vam lijepa.